Petrov, predsjednik Mosta. Danas predstavljamo sporazum između Mosta i nezavisne liste mladih. I samo ću kratko komentirati da mi je drago jer izlazimo osnaženi na izbore i neće se dogoditi rasap glasova. Jedini oni kojima bi to odgovarao je u ovom trenutku HDZ, pa na njihovu žalost, a na naše zadovoljstvo izlazimo zajedno na ove izbore, a fokus će biti posebno što se tiče ove suradnje u 9. i 10. izbornoj jedinici. Hvala. Možete reći ono, možete nam malo još. Svima, Petar Maretić, načelnik općine Dicmo i predsjednik nezavisne liste mladih. Što je bio motiv, gospodin Maretić, u suradnju s vaše strane? Pa evo, ukratko, razgovarali smo sa Mostom i vidjeli smo da su nam programi kompatibilni. Svima nam je briga za demografiju i za mlade na prvome mjestu. Kao i što sami znate, kroz niz ovih godina puno mladih je iselilo iz Hrvatske. Ante, Petar, Marta, Ivan, za vas možda ništa ne znače, ali to su sve susjedi naši koji su evo danas po svijetu i koji umjesto da su u Hrvatskoj, da razvijaju naše općine i gradove, da su tu zajedno s nama, oni danas razvijaju druge strane države. Fokus nam je briga za mlade, ono što i Most uz nas tvrdi da svako dijete mora imati dječji doplatak. Prepoznali smo sličnost programa, moramo naglasiti da za nas ove opcije koje su se trenutno istakle druge imaju svoje programe s kojima mi nismo kompatibilni. Što se tiče prioriteta, jedan od prioriteta i borba protiv korupcije, gdje smo vidjeli zajedničku sličnost sa Mostom. Da ovom turom izađu na izbore i da zajedno s nama nastupe promjene, a te promjene će sigurno pokazati ono što smo mi načelnici, gradonačelnici, nezavisne liste mladih pokazali u našim sredinama, gdje su naše sredine otišle na puno bolje nego što je do sada bilo. Dakle, kao što sam rekao, fokus nam je u 9. i 10. izbornoj jedinici. A ja sad neću posebno spominjati određena mjesta. Ja zaista vjerujem da sa nezavisnom listom mladih možemo sigurno ostvariti po jedan mandat više. To je onaj mandat koji bi rasapom glasova vjerojatno otišao onome koji po dontu to ubire, a to je HDZ. Ovaj put će zbog toga HDZ ostati bez dva mandata, a nezavisna lista mladih i Most sa dva mandata više. Pa ja se nadam da će tenzije trajati što je moguće duže, pa će narod onda saznati više. Jer meni je samo žalosno što ako netko zna određene informacije, da te informacije krije od javnosti 4 godine, pa onda za potrebe izbora i se iznosi. Ja bih volio da u trenutku kada se netko sazna za moguće inkriminirajuće informacije, ono što ljudi smatraju, odnosno političari, da je u interesu javnosti, da to iznesu odmah van. I ako je ovo istina, onda su to ljudi trebali puno prije znati, uostalom to se trebalo i prijaviti nadležnim institucijama. Je li to vama problematično? Što? Da brat ministra, ako je to istina, surađuje sa državnim firmama. Pa čujte, ono što je meni problematično su općenito javne nabave i način na koji se rješavaju javne nabave i bagatelne nabave. Mislim da će o tome i gospodin Maretić također moći reći, budući da obnaša dužnost koju obnaša. To je problem u Republici Hrvatskoj. I onda je pitanje, ja nisam taj koji će zabraniti nekome poslovanje sa nekim tvrtkama, bilo one privatnim ili državnim, ali nažalost opće poznato je na koji način određene tvrtke dobivaju poslove sa državom. Dobro. Bravo. Kako se zove ti? Hvala. Sad stanite, jedno svi